General pukovnik Ante Gotovina naziv je najnovije knjige iz nakladničke djelatnosti Udruge branitelja, invalida i udovica Domovinskog rata Podravka, predstavljene sinoć osječkoj publici. Riječ je o zbirci novinskih tekstova i dokumenata o Anti Gotovini koji prate put od podizanja haške optužnice protiv tog hrvatskog generala do izricanja nepravomoćne presude. Knjigu je priredio i uredio novinar i publicist Mladen Pavković, koji je do sada napisao 80 knjiga vezanih uz Domovinski rat, snimio 10 dokumentarnih filmova i postavio više od 150 izložbi u Hrvatskoj i Europi. Na promociji je naglašeno kako se danas do knjiga o hrvatskim generalima iz Domovinskog rata u knjižarama teško može doći, no kakvu istinu o njima treba reći. Nakon predstavljanja knjige ratnom ministru unutarnjih poslova Ivanu Vekiću uručena je velika zlatna plaketa Udruge branitelja i udovica Podravka za cjelokupan doprinos tijekom Domovinskog rata.